šta je ovo? Baka. To je baka. A što on radi? Ne znaš? Djeca što su mlađa brže pamte, više toga mogu naučiti i imaju veću želju za učenjem nego što će imati ikad više u životu. Koliko rana edukacija znači djeci s intelektualnim poteškoćama znaju u udruzi Hureka. Zato su pokrenuli program Snažan start, koji takvoj djeci pruža priliku za razvoj njihovog punog potencijala. Mi smo par mama koje nas je povezala situacija s djecom sa poteškoćama i pokrenuli smo Snažan start da pomognemo našoj djeci. Snažan start traje ukupno 60 mjeseci i obuhvaća program rane edukacije koji se temelji na iskustvenoj igri te predškolski program koji se temelji na kreativnoj istraživačkoj igri. Cilj nam je kod svakog uključenog djeteta razviti potrebne vještine za polazak u školu i unaprijediti kognitivne sposobnosti. Znači raditi kod djeteta na razvoju govora, fine motorike, vještini crtanja, pisanja, čitanja, matematičkim vještinama te u konačnici na logičkom razmišljanju i logičkom zaključivanju. Programom žele pomoći onim roditeljima koji su svjesni važnosti ranog učenja i dobre pripreme za polazak u školu djeteta s intelektualnim teškoćama, ali naprosto nemaju dovoljno znanja ni vještina da bi to samostalno proveli. Imao sam i prije troje djece, ali nismo s njima toliko radili. Tek sada sa Davidom, kako smo dobili Davida, na sreću upoznao sam ljude koji su mi skrenuli pažnju i otvorili vidike šta je sve moguće sa tom djecom da se napravi, koji je to rad, precizni rad, priprema, trening, da bi se što bolje pripremili i bez toga je gotovo nemoguće napraviti pravu inkluziju u školu. Već je 100-tinjak djece uključeno u ovaj program koji osigurava sve potrebne alate za njihov napredak. Dobivaju tiskani radni materijal prilagođen djeci s intelektualnim teškoćama, softvere, terapijske minijature i didaktičke igračke. A kroz cijelo vrijeme trajanja programa roditelji imaju podršku logopeda, edukacijskog rehabilitatora i odgojitelja koji iz mjeseca u mjesec prate djetetov napredak i usmjeravaju aktivnosti postizanju predviđenih ciljeva. Zbog opsega potrebnog radnog materijala, a time i ukupne cijene programa, on je za mnoge obitelji u ovom trenutku nedostižan. Zato uskoro izlazi i prvi broj časopisa Snažan start. Bavit će se pitanjima rane edukacije i inkluzije, a sva sredstva uplaćena u svrhu oglašavanja bit će usmjerena u financiranje programa djece s intelektualnim teškoćama. Oglašivači su ti zapravo koji će odrediti iznos koji će platiti za oglašavanje i oni su ti koji odlučuju u korist kojeg djeteta će ta sredstva biti korištena. Ovim putem pozivamo sve firme u Hrvatskoj da budu dio promjena i da društveno odgovornim oglašavanjem svojih proizvoda i usluga uljepšaju budućnost barem jednog djeteta i jedne obitelji. Svakom djetetu je temelj jako važan, a posebno djeci sa intelektualnim teškoćama i što ih bolje spremimo, to će imati kvalitetniji i bolji život.